Nunc et in hora.
Ja sam večeras biti nekako, nekako skromna, decentna. Željela bi biti decentna, međutim, danas su mi poruke dolazile, užurno, ja sam sve to ištekala, odnosno bila sam na bešumnom. Ali, vjerujte mi, poruke su sve glasile, večeras imaš strašan tulum. Ne koncert, ne rođendan, ne, imaš tulum. Pa to je fantastično. Da, pravo, da, ne. No dobro, malo ćemo se, mislim da je početak bio sjajan. Mislim da je Gojko sve u redu sa tehnički, evo, sjajno. Gojko Tomljanović na klavijaturama. Ma vi njih već poznajete, jer dolaze, svako malo dođu sa mnom. A i ovdje smo već bili, zapravo je treći koncert u Sava centru. Proteklih ne znam koliko zapravo, ne broji se, nije bitno, Josip Grah na trubi, harmonici. Čućete i kako su sjajni, divni, Borna Šercer na bubnjevima. Moj stari prijatelj koji je također na prošlom koncertu bio, a on je inače gotovo pa na svim albumima, baš ne na svim, ali većinom albuma. I zapravo, tu imamo jedan podsjetnik, zar ne? Iz drugog razreda, da li je to drugi C bio? Drugi C je kao mladi je dolazio na probe, na motorima, mislim, ludnica jedna, na bas gitari, Davor Črnigoj. Meni jedno zaista osvježenje glazbeno, nestvarno, predivno, toliko sam sretna što je s nama. Čućete ga na gitari, Elvis Penava. Oh,
se mogu.